Dobar dan, pozdravljam vas na početku ovog kratkog izlaganja o tome kako upravljati agencijama. Agencije nisu bauk, one postoje u europskim zemljama i šire već dugi niz godina, a posljednje 2-3 desetljeća osnivaju se ubrzano i u sve većem broju uslijed privatizacije raznolikih javnih službi i uslijed uvođenja ekonomskih načela upravljanja u javnoj upravi. Agencije su strukturno izdvojene upravne organizacije i središnje državne uprave u kojoj su zaposleni profesionalci koji se bave određenom specijaliziranom svrhom za koju je agencija osnovana. K tome, agencija je podložna intenzivnoj kontroli pravne, financijske i demokratsko-političke prirode, ali ona je istovremeno izuzeta od svakodnevnih političkih pritisaka ili eventualno pritisaka različitih interesnih skupina. Razlog tomu je činjenica da se temelj legitimiteta agencija ne izvodi iz političke procedure, nego iz njihove stručnosti i njihove specijalizacije i efikasnosti u ostvarenju svrhe javnih politika. Međutim, odgovarajući mehanizmi kontrole nadomještaju ovaj svakodnevni politički nadzor. I u Hrvatskoj agencije postoje već dugi niz godina, međutim, njihovo ubrzano osnivanje vezano je za procese europeizacije, odnosno za pristupanje Europskoj uniji, gdje su mnogi od agencija ili nastale ili preoblikovane od nekih ranijih organizacija kao razlog prilagodbe europskoj pravnoj stečevini. Trenutno u Hrvatskoj imamo 75 agencija, ali taj broj može biti širi ako pod agencije svrstamo i čitav niz drugih javnih ustanova koje osniva država za obavljanje pojedinih javnih usluga. Ono što je ključno za hrvatske agencije je da one do posljednje vrijeme nisu bile prepoznate kao poseban institucionalni oblik koji bi trebalo regulirati i kontrolirati na poseban način, drugačije od ostalih upravnih organizacija ili središnje državne uprave, već su bile prepuštene sami sebi i ad hoc regulaciji pojedinih agencija pri njihovom osnivanju. Takva situacija, koja dakle se temelji na nejasnim kriterijima, nejasnim procedurama itd., je dovela, odnosno otvorila mogućnost za čitav niz nedozvoljenih, odnosno negativnih ponašanja u agencijama, kao što su korupcija, sukob interesa, nedostatak javnih natječaja pri zapošljavanju, netransparentnost itd. Svi ti problemi u hrvatskim agencijama mogu se zapravo grupirati u tri skupine. Jedan je onaj koji se odnosi na nedostatak pravne regulacije i stoga nestabilnost i krojenje pojedinih upravnih agencija potrebama trenutka, odnosno pojedinih osoba. U tom smislu agencije postaju politizirane, nedovoljno efikasne i zapravo predstavljaju sinekure umjesto efikasne organizacije koje će ostvarivati javne politike. Drugi razlog je vezan uz probleme, sistemske probleme čitave hrvatske javne uprave, a to je da zapravo se regulacija agencija ne pristupa sustavno, ne postoje smjernice za njihovo osnivanje i evaluaciju, nedostatno se primjenjuju horizontalni propisi vezani uz financiranje, transparentnost, sukob interesa itd. I zbog toga zapravo agencije dobivaju vrlo negativan imidž u javnosti, odnosno među građanima. I na kraju treća grupa problema odnosi se na nedostatak instrumenata suvremenog upravljanja u javnom sektoru, kao što je ocjena učinka pojedinih agencija, odnosno njihovog rada, zapošljavanje i suvremeno upravljanje javnim službenicima, odnosno ljudskim potencijalima u agencijama, primjena etičkih kodeksa i efikasnija regulacija, odnosno menadžment sukoba interesa. Stoga je za sve te promjene potrebna s jedne strane politička volja, s druge strane, odgovarajući resursi u smislu znanja kako provesti tu reformu i financijski u smislu potrebnih reorganizacija ili uvođenja novih procedura, a isto tako je istovremeno potrebna i paralelna reforma ostatka državne uprave. Dakle, agencije nisu samostalna tijela, samo lebdeća tijela oko hrvatske državne uprave, nego su one neizostavan dio čitavog javnog sektora i javne uprave. Pri reformi sustava agencija mogu poslužiti europski standardi dobrog upravljanja agencijama koji su se kristalizirali i u europskim zemljama, a posebice u Europskoj uniji, koja ih na neki način već i kodificira kroz različite svoje izvještaje, smjernice itd. I oni se prije svega odnose od onih novina koje mi danas nemamo na utvrđivanje jasnih smjernica o tome kada osnovati agenciju i kako evaluirati njezin rad, kako spriječiti korupciju i zloupotrebe putem regulacije sukoba interesa, transparentnosti, uvođenja etičkih principa i regulacije prijevarnog ponašanja, recimo. I na kraju čitav niz financijsko-menadžerskih metoda, uključujući odgovarajući način
za imenovanja članova upravljačkih tijela koji trebaju doći na te pozicije ne po političkoj podobnosti, nego isključivo po svojoj stručnosti. Hvala.